Malo tko razmišlja o zdravlju, ali i o zdravstvu dok je zdrav. No kada stvari krenu nizbrdo, kada moramo potražiti pomoć liječnika, svi će dobro promisliti o tomu kome darovati svoje povjerenje. Odluku bi u buduće moglo olakšati to što u Hrvatskoj sada imamo prvu bolnicu s američkom akreditacijom kliničke izvrsnosti, i to riječki Medico. Sama akreditacija znači garanciju kvalitetnog pružanja zdravstvene usluge i garanciju sigurnosti kako pacijenata kojima se pruža zdravstvena usluga, tako i osoblja koje pruža tu zdravstvenu uslugu. To u svakom slučaju puno znači za hrvatsko zdravstvo. Proces akreditiranja fokusiran je na standarde upravljanja, skrb o pacijentima i pomoćne usluge. Da bi ju dobila, ustanova mora ispuniti ukupno 154 parametra. Ovo je zapravo bila prigoda da prionemo i jasno propišemo pravila. Ja bih to rekla, ono, propišemo si prometne znakove na putu pružanja zdravstvenih usluga svih koje god mi imamo kod nas u Mediku. I onda vam je puno lakše voziti kad imate jasne prometne znakove, jasno označene procese. AACI, bolnička akreditacija, dobiva se na razdoblje od 3 godine i zdravstvene ustanove prolaze redovitu godišnju provjeru, održavaju li i dalje standarde. Vjerujem da je to jedna garancija pacijentima da zaista znaju da će dobiti kvalitetnu uslugu i da će to doprinijeti njihovom povjerenju. Ne samo u Medico, ja bih rekla i u sve ustanove koje i idu tim putem. Akreditacije takve vrste u inozemstvu su presudan čimbenik za uvrštavanje pojedine zdravstvene ustanove na liste onih s kojima surađuju osiguravajuća društva. Bez takvih certifikata nije moguće razvijati zdravstveni turizam. Zdravstveni turizam je, ja bih rekao, jedna vrlo interesantna tema o kojoj se u Hrvatskoj puno govori i od koje se u Hrvatskoj i puno očekuje. Ako gledamo nekakve svjetske trendove, onda je rast, dakle, prihoda koji se ostvaruju kroz zdravstveni turizam u svijetu da je preko, dakle, 20% na godišnjoj razini. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore, zdravstveni turizam u Hrvatskoj bi ubrzo mogao dosegnuti prihode od 1 milijardu eura godišnje. Očekuje se kako će zbog starenja populacije do 2030. godine zdravstveni turizam činiti čak 22% svjetskog BDP-a i postati najveći pokretač putovanja. Znate, kad neko dolazi iz razvijenih evropskih zemalja u zemlje koje nisu na tom stupnju razvoja, onda su sumnjičavi ljudi i pitaju se kakva je zapravo zdravstvena usluga u takvim državama. Ovakva akreditacija briše takve sumnje. U 2016. u Mediku se liječilo više od 40.000 pacijenata, prvenstveno iz Hrvatske, Slovenije, Austrije i Italije. Pacijent kad dolazi iz druge države ima neko osiguranje. Velika većina vanjskih osiguranja priznaje troškove. Pacijent ima refundaciju tih troškova ukoliko obave svoje liječenje u ustanovi koja ima neku međunarodnu akreditaciju. U bolnici se nadaju da bi i državno osiguranje moglo krenuti tim stopama. Danas pacijenti su vrlo obrazovani, educirani. Mislim da zaista traže kvalitetnu zdravstvenu uslugu, da se svi informiraju i gledaju gdje će dobiti bolje, pogotovo ako još govorimo za vlastiti novac. Imaju pravo na to. Specijalna bolnica Medico osnovana je 1991. godine i bila je druga privatna zdravstvena ustanova u Hrvatskoj. Danas je pionir akreditacija zdravstvene izvrsnosti u zemlji.